6-7 dana je ostalo do moje velike izložbe u Nikšić i moto te izložbe u stvari je tražimo ono što nas spaja. Danas sam bio gost na televiziju Crne Gore i onda su me pitali što je glavni motiv. Glavni motiv mi je normalno da dođu oni koji posjećuju izložbe i koji su redovni posjetioci raznih kulturnih događanja, ali mnogo veći cilj nam je svima nama da dođu ljudi koji nikad u životu nisu ušli u galeriju. Znači, pozivam ljude iz Podgorice, iz Nikšića, iz okoline, da ako im se dopadaju moje slike, da dođu. Znači, ne treba pozivnica, ne treba da vam je muka da to što idete prvi put neđe, a da u životu vas da nešto mora biti prvi put. I onda smo obavili tu misiju. To je glavni naš zadatak, a normalno neće niko doći kome se ne dopadaju moje slike. Danas imam ekstremno zadovoljstvo da mi prijatelj ponovo bude u emisiju, ne mogu ga nazvati gostom, akademik Nenad Vuković. Jer vama se strašno sviđa i gledate ovu emisiju između ostaloga zbog načina na koji ja to pričam, akcentovanja riječi, padeža koje upotrebljavam i ne upotrebljavam, taj podlovčansko-zetski akcenat. I da bi to s naučne strane malo bolje dotakao, danas opet je sa vama i sa nama Nenad Vuković. Nenade, hvala ti što si izdvojio vrijeme. Inače, Nenad je sad skoro bio u Beograd na veliki slavenski kongres gdje je iz 40 zemalja bilo 1200 ljudi sa slavenskog govornog područja i zemalja koje proučavaju slavenski jezik. Ja ću sad ovamo sjest i samo da kažem da uvijek tražim tačku spajanja sa svim i svakim, a moja i tvoja tačka spavanja u vezi Nikšića je da ja izlažem u dvorac Kralja Nikole, a ti si dio srednje škole učio baš u tu zgradu i čekali ste ponekad onoga sa ručnim zvonom, zaboravi kako mu ime. Vaso. Vaso, da zazvoni, da se ide na odmor. Uvijek su časovi bivali dosadni, pogotovo u maju, ono pred kraj školske godine, i čekate zvono školsko, nema električnog zvona, nego odjedanput začujete ono ručno zvono i djeca zapjevaju "Nema spasa bez ristića vasa". Tako da uvijek osjećam posebnu radost kad sam s tobom, kad sam u ovom studiju. Nekako tu je kao da je ostao prije neki dio mene i vraćam se sebi, vraćam se nekom nezavršenom razgovoru, nekoj priči koja u sebi nosi ljepotu komunikacije, ljepotu koja se može nazvati ljubav među ljudima. Bravo. Ako danas želimo da posebno govorimo o govoru, o dijalektu Stare Crne Gore, takozvanom podlovčansko-zetskom ili kako se u nauci ranije nazivao i danas se naziva zetsko-sjenički ili zetsko-novopazarski, jer se taj po svojim osobinama starim dijalekat prostire sve preko kuća tamo do Novog Pazara. A po čemu je specifičan? U sklopu svih takozvanih srpsko-hrvatskih dijalekata. A ja sam od onih koji vrlo nastoje i žele da se sačuvaju dijalekti na stranu ono što se zove književni jezik. Književni jezik je ono što Njemci nazivaju što je Hochdeutsch, što spaja sve. A književni jezici su nastajali u ono vrijeme kad se ljudi nijesu mogli lako razumjeti, sporazumijevati. I sada pomenuti kongres, jedan ugledni profesor iz Ukrajine kaže mi Sloveni trebalo bi i dalje da govorimo o slovenskim dijalektima, a ne o slovenskim jezicima. Jer smo toliko blisko, više smo bliži mi sebi nego što su Njemci unutar same Njemačke. Jer nema Slovena i seljaka iz, recimo, Kosjera, iz Podmoskovlja, što se neće lako sporazumjeti, ali Bavarac sa onim iz spomena, sa mora gore, nikad se ne može sporazumjeti ako ne govori njemačkim književnim jezikom, onim koji je Hochdeutsch. Sada, zašto je interesantan taj, posebno meni bar i mnogima, dijalekat o kome želimo sada i ponešto da progovorimo? Interesantan je ne samo za nas, nego za kompletan slovenski svijet i izučavanje procesa koji su se događali u slovenskim jezicima. Naš taj dijalekat sačuvao je dosta starih osobina, kao što je čakavski sačuvao tamo na Istri neke slovenske osobine. Našim govorima su se bavili stranci, Poljaci, Česi, iz cijele Jugoslavije dijalektolozi. U čemu se prije svega razlikuje od onoga što zovemo književni? Razlikuje se u tome što čuva staru akcentuaciju, reći ću 2-3 riječi o tome, i čuva staru deklinaciju. Stara deklinacija je kad nema 7 padeža, imamo ujednačavanje padeža, a to je, moramo iskreno reći, pod uticajem susjeda i pod uticajem i Albanaca. A što se tiče akcentuacije, čuva staru akcentuaciju, čuva silaznu intonaciju sa 2 jaka akcenta, dugosilazni i kratkosilazni. I na tome gradi svoju i govornu specifičnost. Ako ja sada pročitam 2-3 stvari, jedna je kad Petar Božović, glumac inače iz tu okoline Podgorice, naš Petar Božović, kad govori stilske vježbe Kenoa, kako bi Crnogorac izgovarao ovu cijelu priču na svome, koja se odnosi na nekoga ko ulazi u autobus. I kaže, nema oni biljetić sa štambiljem. Ako kaže biljetić naglašeno, to onda postavlja se pitanje, a zašto mu je baš tu logički akcenat? Zašto kod tih ljudi bude posebno naglašena neka riječ, a nije u ravni? Ma se ja nekako ugura u onu gužvu. Kad se mi nekako smjestismo u onaj dio gdje se stoji, a da velim ti čoče, mišlja neću, životole izisti. Koliko tu bješe svakojake fele, sve puno ka oko. I mogo bih dugo da govorim o logičkom akcentu u tom govoru. Šta nosi, koju snagu nosi a kako čuva cijelu frazu, cijelu rečenicu, znate. Ili ako dalje, to bi bilo čisto ono što bi bilo katunsko, ili kod Marka Miljenova kad kaže Petar Zogović, on hoće da naglasi od kog je, pa Kuč, Krivodoljanin. Neće da kaže Petar Zogović Kuč Krivodoljanin, nego mu je jako važna intonacija i udar logički na svakoj riječi, jer svaka nosi svoju posebnost. Posebnost bratstva, posebnost plemena, posebnost kraja sela. Otide u Pecku na Iju od siromaštine. Siromah, natjerala ga siromaština da. Ili ako se vratimo na Njegošev gorski vijenac i uzeo sam samo jedan mali odlomak i to onaj iz Mletaka kad Draško opisuje šta je tamo sve vidio. Bješe, brate, dosta lijep jeh, a grdni jeh 10 puta više. Od bruke se gledat ne mogahu. Bogatijeg bješe pogolemo. Od bogatstva bjehu poluđeli. I ovo poluđeli. Tako da uvijek nas to i nekako i danas opominje šta znači težiti ka bogatstvu i da li dovodi do ludila, znate. Savršeno. Samo da vidim koliko je ovo sati. Tačno smo došli do reklama. Napravio si jednu lijepu cijelinu, tačno si imao tajming kakav treba i mi ćemo sad jednu malu, samo kratku pauzu napraviti da bi opet ti nastavio da nas prosvjetljuješ sa znanjem koji imaš. Ovako, da nastavimo. Rekli smo da se ljudi prilagođavaju i uvijek me interesovalo kako to da recimo, ajde da počnemo ovako. Poslije Drugog svjetskog rata po nekim podacima Podgorica imala 6.000 stanovnika, po nekima 12.000 sa okolinom, ali uglavnom više se barata sa podatkom o 6.000 stanovnika. Tako da je to što se tiče građana koji su kontinuirano nastavili da žive vrlo mlad grad. Ljudi su dolazili sa strana, oni koji su mogli išli su u Velegrad, Beograd da studiraju. Vratio se u Podgoricu samo onaj koje mora zbog roditelja koji nisu dozvoljavali ili zbog potrebe da ono što su studirali implementiraju u Podgoricu. E ti ljudi su, to mi priča jedan psiholog, jer pitao me da li znam zašto se priča u Podgoricu svetski, 200 i ovako neke nedelja, neke riječi. Ja sam razmišljao, ali nisam imao logički odgovor. I on kaže, ja sam razmišljao, istraživao i došao do ovoga zaključka. Oni ljudi koji su se vratili iz Beograda u Podgoricu, u žalu za to što nisu uspjeli da ostanu u taj grad, oni su zadržali dio ekavskih riječi, a s obzirom da su to bili nastavnici, poslije profesori, oni su taj svoj govor prenijeli na đake koji su kasnije to prenijeli na svoju djecu, pa onda oni ako su bili profesori i onda su se te riječi ukorijenile u ovaj grad koji se zove Podgorica. I imamo čovjeka koji je inače srednju i osnovnu školu završio ovdje u Podgoricu. To je sin čuvenog Boška Terminatora i koji je normalno pričao, ali kad je pošao u Beograd, on je promijenio govor i on sad, pošto ide, živi tamo i vamo, priča, evo kako, pričekavski. Evo, ja ću sad da se nadovežem, pošto je cela priča o jeziku. Profesor je lepo dao neke stvari, ali evo, kažemo, od vavilonske kule jezici su se rasuli i stalno su se, da kažemo, usložnjavali, umnožavali i tako dalje. I imali smo značajne jezike, koliko su bile značajne imperije koje su ih forsirale. Grčka je u jednom vremenu držala ceo Mediteran, grčki je zato ostao za klasičnu literaturu, onda je došao Rim, koji je malo bio primitivniji, ali je latinski jezik ostao u crkvi i, da kažemo, pismima elite skoro do 19. veka. E sad, šta se sad dešava? Mi sad pričamo o jezicima, ovo je lepo kao neka istorija onoga što će se možda sećati samo stručnjaci. Za novu generaciju pravi se jezik simbola. Koji je jezik simbola? Jesi bio u Nemačkoj na aerodromu, u Americi na aerodromu, sve ti je jasno. A za mladu generaciju uveli su sad one smajlije, već ih ima preko 200 vrsta. Znači, mladi mogu samo sa smajlijima da prikažu neka osjećanja, rečenice i da komuniciraju jedni s drugima. I koji su jezici sad glavni, bitni? Znači, imamo engleski, zašto Engleska je 300 godina vladala svim morima i bila imperija u kojoj sunce ne zalazi. Imamo francuski, 44 frankofonske zemlje i imamo španski, cela latinska, srednja i pola Severne Amerike. To su glavni jezici. A sad, govorni dijalekti uopšte nisu toliko bitni. Zašto? U Kini ima preko 120 jezika, ali svi pišu isto, što je meni fascinantno, da recimo u Kini čovek iz Šangaja ne razume čoveka iz Pekinga kad mu on priča, ali kad napiše to na papiru i da ovome da pročita, ovaj to razume. To je mandarinsko pismo. U Indiji, Indija bi bila toliko podeljena da ih Englezi nisu okupirali i tamo je engleski službeni jezik, kao i u većini nekih zemalja po Africi gde su plemena i tako dalje. A ja hoću samo da kažem, mi sad ovde prelazimo na jezik simbola, imamo Google Translator i jezik se maksimalno uprošćava. Tako da ti neki komplikovani izrazi, da kažemo i stara gramatika, evo kod ove mlađe generacije, skoro da koriste dva padeža, da kažemo i tako dalje. To samo sam hteo to da se nadovežem. Bokica, opravdao si prostor koji si dobio, vrlo pametno si pričao, zadovoljan sam s tobom, morate pohvalim. Zahvaljujemo se i njegovom ocu Bošku Terminatoru koji ga je odgojio na jedan vrlo fin, lijep, spartanski način. I sad kameru na akademika Vukovića da nastavi ovome, a ovo je činjenica, znači zadnja ispitivanja govore da svršeni studenti koriste svega 100 do 150 riječi dnevno u svakodnevnom govoru, a inače do sad su koristili Facebook, a na Facebook se moralo pisati. E sad se prelazi na Instagram, sad Instagram glami jer tu su samo fotografije i lajkovi i smajli i simboli koji se. Ali, pošto mi smo staroga kola, znači ja sam stari rođeni Jugosloven koji je i tekako čitao knjige i divio se stilskim bravurama i slaganju riječi koje onda dobijaju jednu smisao, gradeći skoro tu vavilonsku kulu koja je došla do ove kupole pod kojom živimo. Tako da obožavam te, slušam, ima puno njih koji obožavaju te slušaju, iako ne koristiš sad samo smajlije i simbole dok to pričaš. Vidite, dugi niz godina sam boravio u Švedskoj, moram to da naglasim baš iz ovih razloga. Svaki Šveđanin od osnovne škole i čak i iz vrtića i dalje uči i odlično zna engleski. I engleski mu je jezik za komunikaciju širu, ali taj engleski jezik nije na štetu svog jezika, nego izuzetno čuvaju svoj jezik i rečnik svog jezika, bogatstvo svog jezika. Ja ne znam da li je to vrijeme previranja, ali sve više slušam našu mladu generaciju da je u nekoj mješavini u koju ulazi strani jezik i tamo gdje nije potreban. Zna se gdje je potreban, kao kad mi je šta potrebno. To je, boga mi, civilizacijski ko pitanje. U Njemačkoj kad sam bio, u svakoj poljskoj kući, a puno je Poljaka u Njemačkoj, govori se prelijepim poljskim jezikom. U našim kućama Srba, Hrvata, Crnogoraca, Bošnjaka, koga god hoćete, to je takva mješavina, njemačko, naša i na kraju ništa. Šta je u pitanju? U pitanju je, s rukom na srcu da kažemo, kompleks. I ovo kad govoriš, kad se neko vraća sa studija iz Beograda, isto iz Zagreba, ne jednom smo slušali naše mlade inženjere kad dolaze iz Zagreba da govore tjedan i tako dalje, je li tako? A i ovamo iz Srbije, pogotovo ne samo oni koji su završili studije, nego i vojnici. A zašto vojnici? Da bi ipak tamo negde na selu pokazali da su negde bili daleko od kuće. I on će kažati, a ja sam bio lep kad sam bio vojnik, jer mu je to jako važno. To je više prilagođavanje sredini i ambijentu u kome su, da bi lakše i bolje prosperirali u toj sredini. Ali i tu je, i ovo što pominje Tiho, i to što se tu donese, čak je to iz nekog manira, a onda, Boga mi, dobro iz nehata. Jer se ne njeguje svoj sopstveni jezički izraz. A mi moramo da ga njegujemo, ne mi. Pogledajte Poljake, Čehe, Njemce. Naše biće je sačuvano u tom jeziku. Naša istorija je u tom jeziku. Ne naša, nego i drugih. Mi preko jezika znamo i ko su nam rođaci, ko su nam prijatelji, gdje je bila zemlja mojih predaka, negde na Čevu, odakle potičem, ili negde drugo, po nečemu, a to je jedino u jeziku čuvano, jer zapisano nigde nije. I ako da se vraćamo ponovo na ove neke osobine naše podlovćenske... Podlovćeno-zetski dijalekat, to kad ja ovo kažem, jer u Cetinje se kaže, na Cetinje, mi sebi padež ne koristimo, jer nam i ne treba. Mi smo ga u celofan filot zamotali, stavili smo ga u ormar, ako kad bude trebalo, mi ćemo ga uzeti, uglavnom nismo ga bačili, tu je. Vidite, uopšte u jeziku, u istoriji jezika je dominantno jedno, a to je ekonomija u jeziku. Jezik, bez obzira koliko mi na jezik uticali, koliko uticala škola, koliko nauka to, on teče kao morača i mnoge stvari sam uradi i nama se čini da je to na neki drugi način urađeno. Slušajte našu djecu, nećete čuti ni 5% da kaže nijesam. Svi kažu nisam. I sutra. Nije to uticaj ničiji, nego je to ekonomija u jeziku i stvar razumijemo. Ekonomija u jeziku. Štedi energiju, što bi se reklo. Da ne troši jedno slovo više. A ovamo, kad vrlo je specifično to, kad pominjete akuzativ i lokativ, ujednačavanje, ali to je ili u instrumentalu, instrumental sredstva, instrumental društva i kako se to odjedan put i pomiješa. Malo prije vi pominjete, normalno da će se reći putujem autobusom, ali ona će reći putujem sa autobusom. Ali možemo da zabilježimo nešto drugo, da se okrene, pa kaže o tri s košuljom, obriši nešto košuljom. Otri košuljom. Obriši nešto košuljom. A s druge strane, razgovaraše ljubom. Ne s ljubom, nego ljubom. Ili ono što je ovdje još vrijedno naglasiti u kratkim razgovorima, obrtanje i da kažem lje le. Kod nas se može da lijepo zabilježi lulat u značenju ljuljati. A prije neki dan idem kroz Albaniju i vidim pljoča. Tamo gdje bi trebalo da stoji ploča, tamo je pljoča, a ovamo lulat, ljuljat. Tako da uticaj jezika susjednih su veliki. Uticaj slovenski na albanski jezik i na Albance je ogroman. Ogroman. Ja kad prolazim i kad vidim šta je nazivi mjesta, toponimi, pa to su slovenski ili ovamo negdje drugo. Uopšte ne treba to nikome da smeta. To je sve istorija, to je sve ono što su tragovi, a u tim tragovima je slojevita naša prošlost. Htio sam te još pitam da te zigram oko đslova, upotrebe đslova, ali nemamo vremena. Zato što naših 11 minuta je isteklo. Evo, možeš kazati još to za lijepu djevojku. Ali u Vojvodini, kad sam bio u Lovćencu, gdje su naši kolonisti, i pratio sam šta odumire, kako od ovih osobina naših. I zamjena jata i je lakše od umire, ali jotovanja, ovo djevojka i čerat, vrlo teško. I slušate, eno prođe lepa djevojka. Ja moram da kažem da će puno lepih i lijepih i prelijepih djevojaka biti na moju izložbu, što da dođu da gledaju, a što, Boga mi, na mojim slikama. Jer sve ove žene koje se nalaze na mojim slikama, a sve su moje slike u stvari na pranju čast žena, divljenju žena, su realne osobe koje sam ja upoznao dok sam živio po inostranstvu, od Italije, Rima, Pariza, Njujorka i Los Angelesa. I one su tu da svojom energijom pokreta i pogleda vam prenesu određenu pozitivnu poruku i da vam izmame osmijeh na licu. Za to još 6-7 dana do izložbe čekam vas u Nikšić da zajedno podijelimo sve to.